Što se tiče plana treninga i priprema, malo je specifična situacija jer nemamo priliku odraditi pripreme kao što su su normalni po navodnicima, nego imamo tek 15 dana do prvenstva. Tako da osim što u prvom tjednu ćemo pokušati malo pojačati trenažni režim, poslije toga će biti samo neka vrsta uigravanja i u biti će biti trenizi koji priliče više na tjetinskom periodu, a ne pripremnom periodu. Kao što sam rekao, nemamo puno vremena, imamo dosta veliki broj igrača na trenizima. Naravno, u prvom dijelu tih priprema ćemo dati priliku većem broju igraču, poslije ćemo morati smanjiti taj broj da bi u oči Gorice pronašli optimalan broj igrača koji će pokušati iznijeti teret prvenstva i teret očekivanja koja je sigurno veća nego što su bila u prvom dijelu prvenstva, u kojem uz malo sreće smo mogli skupiti malo više bodova, ali ono što nismo odradili u prvom dijelu sezone, nadamo se da ćemo napraviti u drugom. Čeka nas sigurno težak raspored, težak slijed utakmica, ali tu smo da se borimo, da pokušamo izvući maksimum i da pokušamo pokazati pravo lice Istre u proljetnom dijelu prvenstva. Malo o timu, od koje sve od igrača krenemo s pripremama? Pa, mi smo doživjeli promjenu odnosno na prvi dio sezone. Imamo vratara Majkeća koji je na rehabilitaciji u Zagrebu. Nažalost, za njega je ta sezona izgubljena. Priključili smo troje četvoricu juniora da vidimo što imamo u školi nogometa. Oni marljivo rade. Pokušat će se izboriti isto za mjesto pod suncem. Ali, kao što sam rekao, vremena je malo, igrača puno, puno utakmice i pokušat ćemo izabrati najspremnije, najkvalitetnije, najbolje igrače koje će pokušati ostvariti i nadam se da će uspjeti ostvariti cilj koji je pred nama u novoj sezoni. Pred nama, evo, imamo od subote ili od nedjelje počinje tradicionalni Arena Kup, gdje će nastupiti zbog epidemije manji broj ekipa, odnosno prošle godine za sad je potvrđeno 4 ekipe, tako da čekaju nas 3 utakmice, svako sa svakim. Prijateljske utakmice jesu manje bitne od prvenstvenih, ali pokušat ćemo ostvariti rezultat, jer ako igraš na pobjedu u prijateljskoj utakmici, onda će ti biti lakše igrati na pobjedu i u prvenstvenoj utakmici. Naravno, momčadi su dosta dobre, igrat ćemo protiv Lokomotive Šibenika i treću utakmicu, mislim, protiv Međimurja, ako nije još potvrđeno, tako da će biti ok protivnik u oči prvog kola proljeća, odnosno Gorice, i vjerujem sam da ćemo dočekati spremne Gorice. I evo za kraj, nekakve očekivanja, prognoze za nadolazeće prvenstvene utakmice? Očekivanja su da ostvarimo dobar rezultat protiv Gorice i idemo utakmicu pod utakmicu. Znamo da smo zadnji na tablici, iako tablica, ajde, zbog XY razloga možda nije mjerodavna jer imamo manje utakmice u odnosu na protivnike, ali zadnji smo, moramo popraviti tu poziciju i moramo biti sigurno bolji, spremni, hrabri u odnosu na jesen i naučiti iz naših pogrešaka i pokazati pravo lice na proljeće.